Pozdrav, bok, Darko je. Hvala ti na dolasku u još jedan podcast. Podcast o fotografiji i svemu oko nje. Ovaj puta nešto više oko biznis strane fotografiranja. Dalje nastavljam prema onome što sam načeo prošli puta u smislu naplaćivanja fotografiranja. Ako već naplaćuješ fotografiranje, ima smisla da budeš u plusu, to jest barem u pozitivnoj nuli ako ništa drugo. Jer u suprotnom doslovno poklanjaš i svoje vrijeme, ali i vlastiti novac nekome radeći za tu stranu, dok oni svoje poslovanje razvijaju na osnovi tog tvog poklona. Koliko to ima smisla, razmisli sama. Pokušao sam napraviti neko postavljanje na koji način se mogu postaviti cijene i shvatio sam da je to malo teže napraviti u jednoj epizodi, tako da ovaj puta će biti više veze oko troškova fotografiranja, a sljedeća epizoda će biti vezana uz postavljanje cijene zasnovane na tim troškovima. Ok, da krenemo sa samim troškovima. Šta su to troškovi fotografiranja? Koliki je taj trošak fotografiranja i šta to znači? To su oni troškovi koji su potrebni prije samog fotografiranja, tijekom i nakon isporuke tih tvojih finalnih rezultata, to jest fotografija drugoj strani. Tako da tu svakako imamo sve što ti moraš platiti, da li direktno svojim novcem ili svojim vremenom da bi uopće došlo do tih fotografija. Neka podjela u trenutku koji nastaju bi bila možda osnovna, a to su fiksni i varijabilni troškovi. Fiksni troškovi su koji ti doslovno su ti fotografirao, ne fotografirao, drugima isporučivao fotografije ili ne, uvijek imaš te troškove. To bi bilo, na primjer, trebaš imati fotoaparat. Nažalost, kod nas još baš ne funkcionira rentanje fotoaparata, opreme ostale poput objektiva i sličnoga, tako da ne možeš za određeni projekt to rentati, nego moraš imati kod sebe, to jest moraš ga kupiti. To je neki fiksni trošak. I većinom ovoga o čemu ću danas pričati je više vezano uz te fiksne troškove. Budući da je ove druge, varijabilne troškove, relativno lako izračunati. U smislu, potrebno ti je rentati studio za neko fotografiranje. Ok, znaš točno koliko košta taj studio po satu i to možeš nakon toga bez problema uskladiti sa svojom cijenom, to jest postaviti da je to dio troškova koji ulaze u tvoju cijenu za taj određeni projekt, to jest fotografiranje. Tako da s tim varijabilnim troškovima je uvijek relativno lakše baratati i možeš ih postaviti po određenom projektu, to jest fotografiranju. Sad, dolazimo do neke osnovne podjele po tipovima troškova. Tako da, nevezano da li su fiksni ili varijabilni, imamo 5 različitih nekih osnovnih tipova. To bili izravni troškovi, fotografski troškovi, da tako velim. Drugo bi bilo režije. Režije koje mogu značiti doslovno od režija, da li za studio do, na primjer, računa za telefon koji ti mjesečno dolazi. Zatim, treće, troškovi samog poslovanja. Koji na prvi pogled, ok, pa sve je to troškovi poslovanja, sve su to troškovi poslovanja, ali tu bi prije uveo neke poreze i slične stvari koje moraš platiti svakoga da uopće posluješ. Četvrto bi bili osobni troškovi. Osobni troškovi u smislu moraš i sebe ipak platiti na neki način, koliko god da to možda na prvi pogled apsurdno izgledalo, ali tvoje vrijeme ipak košta. Da li to bilo
kroz plaću, da li to bilo kroz neki ugovor da to određeno vrijeme si ti utrošio u taj rad, to ovisi stvarno o postavkama kako imaš postavljeno što se tiče poslovanja, ali svakako i sebe moraš uvrstiti da ipak imaš određenu novčanu naknadu u tome za tvoj vlastiti rad. I peto je ono nešto razno što se propusti nekad onako totalno. Ni ne znaš da postoji, samo te lupi kada jedanput dođe neki račun. Tako da i tu bi bilo dobro pogledati šta još može biti dodatno od troškova. Ok, da počnemo sa nekim tim prvi. Izravni troškovi. Troškovi sami, onako, fotografski troškovi. Kao prvo od tog prvog dijela, fotoaparat. Osnovna oprema. Da li to bio fotoaparat, objektivi, da li možda nešto dodatno poput, stativa, na primjer, svjetla raznih i ostalih stvari, ali tu je taj neki hardware, da tako velim, koji ti je potreban da u svakom slučaju uopće počneš raditi s tim. Ako ne obrađuješ sam fotografije, već to šalješ dalje na retuširanje, vjerovatno ti je svejedno potrebno i računalo neko, da li to laptop ili nešto, i to je također neka osnovna oprema koja ti je potrebna. Ipak mora biti da uopće u današnje vrijeme nešto radiš. Osto bi bilo svakako, kad već imaš hardware u smislu računala, i software. Da li to bilo neki software za obradu fotografija, Adobe, Photoshop, Lightroom, Capture One, nešto deseto, već u čemu obrađuješ fotografije, čak i dodatni programi poput osnovnih potrebnih koji ti je za fotografiranje neophodno ili za na neki način komunicirati s klijentima. Da li to neki CRM, da li neki online galerija koja ti je potrebna. U svakom slučaju takav neki software svakako je dobro dodatno postaviti tu da to je trošak jer treba ti za poslovanje. Osim ove osnovnih stvari, što se tiče hardvera, imamo i dodatnu opremu. Da li bi to bilo različite pozadine, kao tu nešto, da li to bi bila možda čak i odjeća, ovisi, propsi, sad ovisi ko šta radi, ali recimo za neke baby fotografije i slično, tu ima itekako puno različitih stvari, od onih krevetića, dekica, propsa, različitih do, fotografiranje djece ili odrasli gdje mogu biti čak i haljine ili cjelokupna odjeća u tome. Tako da tu je također taj dio koji se odnosi na same troškove koji bi bili izravni troškovi fotografiranja. Ako radiš print, to jest ako printaš fotografije, vjerojatno ti treba i printer. Osim samog printera, tu dolaze i boje, dolaze i materijali, bio to papir fotografski, bilo to onaj canvas, sve ostalo što dođe, da li albumi, da li one kutije, okviri za fotografije, sve to ulazi u te troškove koje je potrebno da uopće isporučiš fotografiju drugoj strani. Tako da ovo bi bili neki izravni osnovni troškovi što se tiče same opreme. Drugi osnovni tip bi bilo režije. I tu, čak i ako nemaš studio, da ti je potrebno svaki mjesec plaćati režije u smislu najma studija, u smislu da imaš dodatno da li struju za taj studio, da li ostale režijske troškove, vjerovatno imaš telefon
to jest troškove mobilnog telefona, također i interneta i ostalih osnovnih stvari koje svaki mjesec moraš plaćati da u osnovi sve funkcionira, da se imaš uopće javiti na telefon ili na e-mail. Tako da tu također postoji i hosting za mail i ostalo osnovno što ti je potrebno, domena i slično. U ovo već ulazi pomalo i marketinški dio. Domena ti je također za web stranicu koju vjerojatno imaš. Opet, to se također plaća, da li mjesečno, da li godišnje, ali jedan dio režija svakako odlazi i na to. Uz marketinške troškove dolaze normalno i troškovi oglašavanja. Da li je to na portalima, da li je to možda na društvenim mrežama, da li je to u printu, možda na nekim portalima i slično. I isto tako, web stranica koja istina je režije, ali i da se kreira također je potrebno uplatiti u te marketinške svrhe. Ako možda uz to imaš i vozilo koje ti je potrebno za obavljanje samog posla, a neovisno da li je to možda na leasing, na kredit, također i ovo ulazi u taj trošak, da ne govorimo tek o gorivu, osiguranju, servisima, tako da tu se nakupi dosta toga vezano uz vozilo, naročito ako se mora ići često na teren. I nešto što bi rekao da dosta ljudi ne vidi na taj način, a to su u svakom slučaju edukacije. Edukacije, sigurno se educiraš. Da li svaki mjesec, ali tijekom godine imaš barem par edukacija koje su ti potrebne da budeš u toku, da li što se tiče samog fotografiranja, da li što se tiče nekih poslovnih tema općenito, ali taj dio također ulazi u režije. Administracija u smislu dodatnog softvera koji ti treba možda za ispisivanje računa, to je za kreiranje računa. Da li Office koji će ti biti potreban za to je pisati ponude ili nešto, također ulazi u ovo, ali isto tako i onaj dio koji se zna postaviti u smislu outsourcinga. Sad, da li je to računovodstvo, da li su to virtualni asistenti, da li je to možda retuširanje koje ti je potrebno pa mjesečno plaćaš taj servis retuširanja ili isto tako nekog koga imaš da ti uskoči za asistenciju pri fotografiranju, također i ovo ulazi u te troškove. Ono što sam rekao na početku, ovo može biti već između fiksnih i varijabilnih troškova, ali po tipu svakako ulazi u jedan dio onako režija. Treći tip koji bi bio je trošak poslovanja. I to u smislu, kao prvo, trošak poslovanja država. Porezi. Moraš platiti poreze. Kako god da bilo. U to ulaze od različitih, sad, kako ima tko postavljeno poslovanje. Oni porezi koji idu na dohodak vezano uz različite ugovore, pa kod paušalnih obrta, paušalni porezi, da li porezi na plaću ako si zaposlen u tvrtki koja radi, to jest tu imaš postavljeno biznis kao tvrtku, a zatim porezi na dobit, PDV, ako si u sustavu PDV-a, različiti prirezi, uglavnom nakupi se toga odmah, da velim disclaimer, možda sam trebao odmah na početku, ali ajde, barem sad. Ovo nisu računovodstveni savjeti, tako da za detalje oko ovoga svega svakako pitaj nekog računovođu koji je specijaliziran za to, točno šta je sve potrebno platiti i na koji način. Tako da, evo, naročito vezano uz poreze, dobro je biti oprezan u tom smjeru. Uz troškove poslovanja svakako dolaze i onako pravni troškovi. Da li bi to bilo možda
trošak odvjetnika, u smislu ugovore je uvijek dobro imati. S ugovorima se štitiš i vlastito poslovanje i da nešto ne zezneš. I tu svakako je dobro napraviti taj dio da ipak ti ugovori budu sastavni dio poslovanja i normalno kad već to radi odvjetnik, on će svoje usluge naplatiti. A kod otvaranja, sad dobro, istina malo duže prošlo od kad sam ja otvorio, javnobilježnički troškovi su bili također poprilična svota, sad ja mislim to dosta manje, ali se zna dogoditi i da tu je potrebno nešto dodatno uplatiti i svakako bi bilo potrebno među troškove uvrstiti. Osim ovoga imamo i bankarske troškove. Onako, da uopće posluješ, moraš imati račun u banci. Još uvijek. To jest, mora se. Ne možeš raditi sa kešom, barem legalno ne možeš raditi sa kešom bez da imaš neki račun u banci, tako da u ovom slučaju govorimo i težimo legalnom poslovanju i potreban ti je račun u banci. Troškovi vođenja tog računa su na mjesečnoj bazi određeni i tu moraš to platiti. Sami troškovi transakcija također je nešto onako što na prvi pogled izgleda sitno, ali se nakupi toga. Također, ako imaš neke kredite, kamate, to jest ono što banka uzima od toga, tu je također isto. Dodatna stvar uz ove troškove poslovanja su neki, da tako velim, troškovi osiguranja. I po tim ne mislim onaj dio režijskih troškova osiguranja za automobil, nego više osiguranje poslovanja koje može biti čak i da li štete trećoj strani i ostalih stvari koje, moram priznati, za sad nisam našao onako neke opcije previše kod nas da su moguće, ali svakako, evo, ako ko zna nešto više oko osiguranja samog poslovanja za fotografe, svakako mi javite, ja sam zainteresiran za to jer znam koliko može biti u nekim stvarima dodatna i sigurnost kad se ovo napravi kao osiguranje. Tako da tu bi također stavio da je to jedan od troškova samog poslovanja koje mora biti uvedeno u jedan od tih troškova da uopće napraviš fotografije. Četvrta stvar, to jest četvrti tip troškova su osobni troškovi. U smislu plaća. Nešto ćeš i sam i sebi isplatiti. Ipak nešto radiš, tako da ipak moraš ostaviti i sebi da taj novac ipak bude. Nema smisla raditi za badava i svoje vrijeme poklanjati drugima. Tako da i ovo moraš uračunati u to. Sad, da li se radi o nekom ugovoru, da li se radi o obrtu, da li se radi o j.d.o., d.o., kakvom god pravnom obliku, na neki način taj dio moraš opravdati tebi da ide isplaćeno direktno kao osobi. Uz to normalno ide i socijalno i zdravstveno osiguranje koje, mnogi misle da je to državni dio, ali ipak spada kao tvoj osobni trošak jer plaća i sva davanja dodatna vezana uz tu plaću svakako jesu u osobnim troškovima. Nešto dodatno što je također su osobne pretplate. Da li je to recimo neke stručne časopise gdje ti ipak moraš biti u toku i gledati o čemu se radi i šta se novoga događa, osobne neke članstva u stručnim udrugama, možda odlaske na konferencije i slične stvari, ovo svakako je u osobnim troškovima koji ponovo opet ulaze u cjelokupne troškove poslovanja. Također jedan dio koji je dobro postaviti i uračunati u sveukupno. I zadnji, peti tip troškova su razni troškovi, onako razno.
Kao prvo bi tu naveo nešto što se često izostavlja, a to je redovni upgrade opreme. Onako, ti kupiš fotoaparat i nije da je to za uvijek. Realno, garancije fotoaparata su godinu dana, možda 2 godine. Kao što sam rekao, baš nemaš opcije rentanja kad se nešto dogodi sa tim fotoaparatom, da ti odmah uzmeš neki drugi da ti dostave kao u ostalim dijelovima svijeta. Drugi dan dobiješ za neku smiješnu cifru da možeš koristiti par dana drugi fotoaparat dok tvoj nije popravljen. Svakako se i ovo mora uračunati u troškove koji ćeš bar na godišnjoj razini morat popunjavati. Upgrade različite opreme, a ako je tu riječ, nemam pojma, o stativima, može biti da ti baš svake godine ne treba novi stativ, ali s vremenom će ipak i to biti potrebno upgradeati. Ulaganje u različite dodatne stvari poput studija, da li to doslovno onako bojanje studija nakon par godina, gdje je to ponovo tvoj poslovni trošak, neće ti niko doći i pobojati to zabadava, nego ipak ako se nešto zamrlja i na neki način je potrebno dodatno obnoviti, također mora biti u tim troškovima. Troškovi čišćenja također, ako je riječ o prostoru, da, i ovo se mora uračunati. Dodatna stvar pod razno bih dodao nešto što bi općenito bili neki neplanirani, to jest relativno neplanirani putni troškovi koji se ne mogu naplatiti možda direktno za neki određeni projekt fotografiranje. Recimo, scouting lokacije neke koje možeš napraviti i nisi siguran da li će uopće doći do tog projekta, to jest da li će se to ostvariti, da li ćeš dobiti to, ali znaš da moraš to unaprijed napraviti, a isto tako odlaske na različite putovanja koja ti mogu biti korisna u smislu dobivanja poslova, ali ne moraju. Tako da tu je svakako to nešto što mora biti uračunato i bez čega, nažalost, samog poslovanja nema. Znači, upoznavanje sa potencijalnim klijentima, putovanje, da li su to možda čak i neki troškovi smještaja, troškovi restorana, jela i ostaloga, dnevnice, svakako ulazi u to što velim, mogu biti sa potencijalnim klijentima gdje ne mora biti baš uvijek da će doći do pravog posla. Ali svejedno mora biti uračunato kao neki trošak koji će kasnije se morati vratiti kroz samo fotografiranje. I nešto što je onako najbrže se zaboravi je da jedan dio, onako, jedan postotak cjelokupnog budžeta godišnjeg barem postaviti da je za crne dane. Nikad ne znaš šta se može dogoditi, a što se može možda dodatno zakomplicirati. Da ne velimo onu situaciju sa onim nekim lockdownom i sličnim, ali događa se neke stvari koje neplanirano ćeš dobiti račun i morati ćeš platiti. I svakako i tu mora biti predviđeno da imaš ipak novca za to isplatiti, velim, da ipak ne posluješ ispod nule, to jest da poklanjaš svoj novac prema dalje. Ok, ovo je bilo, znači, osnovni pregled po tome kako nastaju, to jest u koje vrijeme, da li fiksni, da li varijabilni troškovi, i isto tako troškovi koji smo podijelili po tipu. Osnovni neki troškovi za fotografiranje, režije, zatim troškovi samog poslovanja, osobni troškovi i nešto pod razno. Da uopće za sljedeći puta si možeš izračunati iz ovih svih informacija koliko ti je potrebno najbolje bi bilo pogledati na razini godine kad se sve to zbroji, koliko ti je godišnje potrebno
novaca što se tiče samih troškova tih, da bi se iz toga kasnije moglo postaviti cijena tvojeg rada, to jest tvojih fotografija, rezultata tvojeg rada. Tako da, sljedeći puta, sad kad znamo koji su troškovi, to jest kad ih bar znamo, nekako postaviti, izračunati, barem otprilike, način na koji izračunati u stvari cijenu svojeg posla. I ovo je nešto što je možda drugačije od onog otprilike bi naplatio toliko ili ovaj tam prek puta naplaćuje toliko pa ću ja ovoliko, znači gledanje konkurencije, koliko je cijena, nabacivanje cijena iz glave totalno. Ovo je možda malo detaljniji pristup tome, istina ne mora biti jedini pristup, ali rekao bih da tu ima smisla svakako nešto od kud se može krenuti, barem da se zna koliko tebe uopće košta dok ideš raditi direktno tvojeg vlastitog novca i tvojeg vremena da isporučiš drugoj strani te fotografije. To je bilo to za ovaj puta. Sljedeći tjedan oko toga kao nastavak kako izračunati cijenu svojeg fotografskog rada, to jest fotografskog posla. Pozdrav i vidimo se. Bog od Darka!